Završen još jedan Hercegovački derbi, Zrinski-Široki Brijeg, 3 na 1, pobjeda Zrinskog, čestitke treneru Mariju Ivankoviću na pobjedi na klupi Zrinskog. Vaše vidjenje današnje utakmice, imamo protiv ekipe Širokog Brijega. Hvala na čestitkama, prvenstveno, A, pa bili smo svi pod nekim presinkom, presinkom tri boda, A, tri boda koja nam znači priključak nakon ove zaostale utakmice, vrhu tabele. I jednostavno su bila imperativi ali evo, od prve minute smo a, krenuli agresivno sa velikom željom da dođemo do njih mislim da smo a, 20 25 minuta a, ušli odlično a, zabili dva gola imali tri četiri izgledne šanse i onda smo imali neku rupu od 10 minuta gdje smo a, prvenstveno svojim nekim greškama dozvolili širokom da nam a, da smanje vodstvo i da dođu još neke situacije opasne za gol, da bi kraj e, prvog polovremena opet se vratili na nivo s početka, e, opet zaveli taj gol e, i imali isto par odličnih situacija, dok jednostavno drugo polovrijeme e, u žargonu, što se kaže, odigrali smo kako treba, privrali utakmicu kraju, bez nekih stresnih situacija, što se kaže, osim ono kad je Mara kliznuo se, pa eto malo nismo opet svoju neku grešku platili, ali u globalu, zadovoljan, čestito bi igračima na energiji, želji, htjenju koji su imali na kvalitet koji su pokazali. A na kraju kraja vam mislim da evo i ljudi koji su došli po ovom hladnom vremenu da njima zahvali na podršci i da su ja mislim uživali pogotovo prvi 45 minuta. Koliko je važna ova pobjeda za nogometaše Zrinskog, prije svega za samopouzdanje nakon ipak moramo to tako reći teškog poraza u gradskom derbiju? Pa sigurno da, da je važna ona, znamo svi da smo odigrali 25-26, ja mislim ako je utakmica u kratkom vremenu i normalno je da se to odrazi na veće ekipe, ne na nas i zato kažem danas je bilo pod moranje ta neka pobjeda i normalno da se čovjek pribojava svi neki situacija šta to moranje donosi, ali evo kad sagledamo sve još možda nisam ni svjestan kako smo dobro odigrali prvi 45 minuta, i čestitke svima još jednom i mislim da je pobjeda čista ko suza i zaslužena. Situacija na investici premijer sada je dosta bolje izgleda sa Zrinski, stigli ste na četiri boda za ostatka za ekipom Borca, Prestigli u međuvremenu ekipu Sarajeva, s obzirom da imate te obje momčadi dolaze u Mostar, dosta dobra situacija u borbi za probijest. Pa evo, to je ta imperativ, te ostale utakmice da dođemo tu gdje smo željeli, i mislim da ne treba razmišljati tako daleko. Već za tri dana imamo a, Gabelu, a, Gošk i o, što se kaže, evo, kad je kraj svira nove utakmice, mi smo fokusirani na tu utakmicu da se što bolje spremimo. Imamo problema i dalje s tim povrijeđenim igračima vraća nam se kiš kartoni, kartoniran što je bio za ovu utakmicu i mislim da ćemo biti spremni. Znači svaku iduću idemo se koncentrirati, pogotovo u prvenstvu. Neću reći da je Evropa u nekom drugom planu, ali mislim da je prioritet u svakom slučaju prvenstvo. Trenera koja mogu, evo, i za vas osobno postignuće u klubu u kojem ste bili kapetan, osvajali naslove, prvi put na, kao trener glavne ekipe Zrinskog, šta je vama na osobnom planu značila ova utakljica? Vam, je li vam to bio neki svoj versni pritisak? Pa jeste. E, Ko što su igrači imali taj neki pritisak nakon ove neke, hajmo reći, lošije serije, i onaj stanja cijelog u klubu, normalno da je bio e, pritisak, pogotovo što je bila ova neka, ajmo reći, iznenadna odluka, niti sam ja zaslužan, nešto ekstremno da smo mi danas odigrali ili dobili ili da je bio negativan rezultat. E, najviše smo iskoristili klaska dva treninga, pričali smo s igračima da probamo više da e, na, na, tu neku motivaciju djelujemo. Stvarno njihova reakcija je od početka bila kako treba, čak i jučer i prekoče na treningu jednostavno sam zadovoljan. Zadovoljan sam i pobjedom, što je meni sigurno znači, meni ko meni, meni ko klubu, prvo gledam klub uvijek, a normalno da mi je draže i da, da, da smo dobili, nego da je ne daj Bože nešto drugo.